Ne Igor Plavšić i tako dalje. Ona sjeda u kvartu. Ja ću. Ova je ne rožuje. Ne rožuje, obratite pažnju, rožuju. Od Miće Radića, Mićo, gdje si Mićo? Koliko je teško ova tela? Posle ove borbe ide Veljko Tović. Sa Kukanom. I Šišović i Sagarinčije. Ajmo već! Ja vam spamet po vabručina neke da se šura Benito, čestitamo još jednom.
Evo slijedi dodjela pehara, medalja.